Jedan furgon. Ovo je posljedica novog napada na čileansku šumarsku industriju vrijednu više milijardi dolara od strane starosjedilačke pobunjeničke grupe Mapuče u srednjem Čileu. Odluka Kongresa kojom se odobrava vladin zahtjev za još jednim produženjem vanrednog stanja u regiji Araukanija nije iznenađajuća, ali dolazi s velikom dozom ismijavanja predsjednika Gabriela Borića. Isti ljudi koji su danas na visokoj poziciji u vladi protivili su se strategiji prošle vlade i glasali protiv produženja vanrednog stanja, a sada ovdje od nas četvrti put traže odobrenje istih mjera. Konzervativci su glasali za dopuštenje vojsci da patrolira u nemirnoj regiji, ali nekoliko zastupnika ljevice iz Borićeve koalicije, naročito komunističke partije, glasalo je protiv te mjere. Optužuju predsjednika da je iznevjerio svoje izborno obećanje da će promovisati dijalog, a ne silu. Ranije je glasnogovornik najstarije grupe otpora Mapuća preuzeo odgovornost za novi napad. Naš prioritet je usmjeriti nasilje prema zalihama i mašineriji. Vlada je poručila da protiv domorodačkog vođe neće biti podignuta optužnica. Usred pobune to se smatra još jednim neuspjehom najmlađeg predsjednika na zapadnoj hemisferi. Ovo je vlada mlade generacije, a oni uče upravljati složenim državnim aparatom i zemljom koja je nestrpljiva s mnogo problema. Ovo je godina za učenje, godina tranzicije. Ostaje nada da će Borić, koji je na dužnosti manje od 5 mjeseci, uskoro shvatiti šta treba raditi, a ne izgubiti povjerenje onih koji su ga birali. Svaki novi predsjednik mora se suočiti s realnošću da je lakše biti u opoziciji nego biti na dužnosti. Borić na teži način uči da je pomirenje između vlastitih uvjerenja i izbornih obećanja s potrebom donošenja pragmatičnih odluka delikatno balansiranje. Lucia Newman, Al Jazeera, Santiago.